Srbija, uživo na Happy televiziji. Pratite jutarnji program Dobro jutro Srbijo, vikend jutro na Happy-u. Sa nama ovoga jutra narodni poslanik Marijan Rističević. Dobro jutro. Dobro jutro i dobar dan. Mi koji smo ranije ustali možda i dobar dan. Gospodine Marijane, kad ste vi ustali ovoga jutra? Pa to vi možete vidjeti po vašem telefonu. Ne znam da koristim, zabranili su. Nešto pre 5. Evo ga ovde. Šta? Nešto pre 5. Ako. To je dobro, to je dobro za zdravlje. Kažu rano ustajanje i lezanje na vreme, naravno. Ko rano rani, taj dva puta na grabusi, jel? To je sad prema ovoj nekoj novoj izreci. Modifikovano. Da, priključak za 21. vek. I drugi gost za večer, za ovo jutro, Vesna Rivas. Vesna, dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro Jovana. Veliki pozdrav svim našim dragim gledalcima. I drago mi je što smo baš krenuli sa meni najdražom kosovskom pesmom Gusta Magla Padnala. Vesna, drago mi je da te vidim. Hvala, takođe. Dugo se nismo videli i drago mi je što je to ovde u jutarnjem naš ponovni susret. Tako je, pa treba da se mir božimo, je li tako? Upravo tako, upravo tako. Izabrala sam baš vas dvoje da malo popričamo o tim običajima, jer važite za domaćine u našem narodu. Jeste, i ljudi vas vole da čuju šta vi to imate da kažete vezano za Božić i za tradiciju. Kako se slavi Božić i badnji dan i badnje veče u gradu, a kako na selu? Vesna, ti si gradsko dete. Kako ti tu u gradu? Ja sam gradsko, ali promovišem selo i otkad znam za sebe promovišem selo i volim selo. I mnogo mi je drago što sam sa prvim čovekom koji je za upravo to održavanje i domaćinstava i sela i neko ko zaista tako dišu u tom duhu je Marijan. Znamo se dugi niz godine i drago mi je što smo ovo jutro zajedno. Ja bih voljela, eto može i onda priča, mislim da je merodavniji. Ja mogu u kratkim crtama kako mi to u gradu. Ja sam juče kupila badnjake. Pošto ne mogu da odem u šumu i nemam blizu niti cera, ni cer, ni kras. Ima tu pored Beograd-Zagreb. Nije to tebi tako daleko. Pa nije, od Batejnice. Tako je, od Batejnice nije daleko. Mada mogla sam i do Lisovića da skoknem, tako je, mogla sam stvarno, da. Da, ali sam ipak kupila. Ali lakše da, u gradu se kupuje sve. Malo se boji šume, bre. A Marijane, vi usporanite i pravac šuma, sekirica i... Pa ne, to se radi sutra. Pa da, da padne jutro. Gledaš da padne na istok, dakle sa 3 udarca. Kaže da je najbolje sa 1, ali 3 puta je 3 puta, znači sveto trojstvo, lepo 3 puta. Prethodno ga malo zalijemo vinom. I tako dalje, i onda se odseče badnjak, donese kući i onda se pristupa, pošto su moji poreklom iz, sad se kaže Republike Srpske, odnosno Istočne Bosne, odnosno dole Stare Hercegovine, a onda mi imamo kombinaciju tih običaja, znači peče se, ovdje kažu pečenica, u Bosni kažu zaoblica i kroz to pečenje se ljudi druže, sve do večeri. Onda uveče se naravno unosi badnjak, slama. Jel pijučete? Malo se pijuče, malo je onako. To na selu uvek ima i neku stočarsku ulogu, zato što barem moji potiču odande gde je stočarstvo bila neka osnovna grana poljoprivrede i osnovna grana za preživljavanje. Mi smo uvek imali na badnje veče... Ali pošto živimo u Sremu, mi smo onda napravili neku kombinaciju tih tradicionalnih običaja. U Šumadiji se obavezno na badnje veče pijuče, piju i onda se stavlja u kao... Može da se skiči, može da se muče u zavisnosti od... Barem mi poljoprivrednici od vrste stočarstva koju priželjkujete. Dakle, otprilike imaju smisla i varnice, koliko varnica, toliko parica. Da, pa toliko ovčica, toliko... Ali zašto je, Jovana, interesantno, sad kad spominjemo pijukanje i ošte koke ili pernatu živinu, recimo, strogo se ne preporučuje to da znaju, eto, neki mladi koji dolaze domaćini, kada se peče pečenica za Božić, nije to slučajno što se peče prase ili jagnje. E sad zavisi, to ćemo objasniti. E to ćemo objasniti, da, posebna priča. Ali zašto ne valja pernato? Jer kažu koka ili kćurka ili ove kljucaju pa bacaju iza sebe. A ne valja se za Božić, trebaju da se otvaraju putevi. Zato se kolje ili prase ili jagnje. A mi smo nedavno, pre neku godinu, baš u Banja Luci, i veliki pozdrav za Banja Luku i sve gledaoce i radiotelevizije Vikom, sprovali smo jedan običaj, apelovali na naš narod da vrate jagnje na trpezu. To je tako prvobitno i bilo. Nego su Turci uzimali jagnjetinu i onda su Srbi uveli da to bude prasetina jer su Turci... Ali zašto? Oni su znali da će svaka srpska porodica, znači najsiromašnija, uzgojiti to jedno malo jagnje, bar za Božić, i zato su upadali, krali nam hranu i onda su Srbi prešli na prasetinu. Inače mi kao hrišćani... Samo hrabri Srbi su ostali pri tome da peku jagnjetinu, da peku bravove ovci i tako dalje, i mi tu tradiciju nastavljamo. Vi pečete jagnje? Da, obavezno, zato što krajevi u Staroj Hercegovini gde moj otac odrastao, selo se zove Bogović. Dakle, lako se branilo i tu turska noga baš nije mogla lako kročiti. Dakle, sasvim bezbedno ostali na jagnjetu. Dakle, prasetina, ne znam sad, ovi neki moderni Turci, nisam baš siguran da ne vole prasetinu. I koje su vaše odluke od ovog Božića koje nas sad čeka 7. januara? Šta planirate da menjate u svom životu ili ste prosto zadovoljni sa onim što ste do sada postigli? Sutra treba vratiti sve dugove, znači ono, podvući se crta, da idemo se razdužimo na badnji dan, onda ide, naravno, ide badnja večera, pomolimo se lepo Bogu, neko ode u crkvu. Sremski običaji su veoma zanimljivi, dakle, to je kombinacija. Oni badnjake masovno pale po ulicama, kaže da je to u današnjim predelima Vojvodine bio običaj još za vreme dok su Turci vladali Beogradom, da pokažu da Srba, da tim masovnim vatrama, loženjem badnjaka, pokažu da još uvek Srba ima. Dakle, iz tog razloga se u Sremu lože badnjaci, pripremaju se konji i tako dalje. Nadam se u nastavku emisije kako će se Božić sve proslavljati u Sremu i u drugim delovima Srbije i kako će to raditi pravoslavci, kako će to raditi egipatski kopti. Dakle, to... Ili Kurdi, onaj pravoslavni deo Kurda. U nastavku emisije i Rusi. U nastavku emisije će nam se pridružiti i dr. Vojislav Šešelj, koji će nam pričati kako se slavio Božić i u Hagu. To je nešto što ne znamo, što bi bilo lepo da saznamo. Idemo na muziku, sada još jednu muzičku numeru, da nam se pridruži dr. Vojislav Šešelj, pa nastavljamo naš jutarnji program. Kako se slavi Božić i Evropske unije. Da, kako se slavi Božić, a boga mi da prokomentarišem ove goruće političke teme, ne samo kako se slavi Božić. Ajde. Te goruće političke teme se slavi. Da, verske. Mamo, pogledajte se samo malo. Ti ćeš u sredinu, Vesna. U kameni. Ne se mogu. Odakle si sele, devojano mlada, iz Srbije brale, iz Kruševca grada. Odakle si sele, devojano mlada, iz Srbije brale, iz Kruševca grada. O tome se znaju Srbijaci, jele kanderija i opaci. O tome se znaju Srbijaci. Il ti ime Anka, il te zovu Branka, o Pančići kažu prava Srbijanka. Il ti Elekanterija i opanci, po tome se znaju Srbi.